Samo što očekujete od eventualnog saslušanja na odboru za pravosuđe? Očekujete li da bi se mogle pojaviti i Hrvoj Šipek i Vanja Makšić nakon jučerašnjih izjava Bošnjakovića? Pa ne znam, vidjet ćemo. Dakle, ja sam odustao od pozivanja Zlate Hrvoj Šipek. Mi smo imali zaključak antikorupcijskog vijeća, zvali smo glavno državno odvjetništvo, molili za termin, mjesecima se nitko nije javio, valjda nisu dobili zeleno svjetlo od AP-a, tako da sam odustao od toga. Što će biti s odborom za pravosuđe, ne znam, možda u svrhu sanacije štete sada Zlata Hrvoj Šipek dođe, iako kad god je došla u Sabor to nije završilo dobro po nju. Svaki put je bila uhvaćena u laži od odbora za pravosuđe do plenarne sjednice i antikorupcijskog vijeća, tako da ne znam što će biti sutra. Uglavnom, jedan zanimljiv dan, odbor za pravosuđe ujutro ranije, a onda u 11 sati konačno antikorupcijsko vijeće donosi zaključke vezano uz saslušanja koje smo imali oko INE. Nešto sam, odnosno većinu toga sam već pripremio, evo, nadam se da će i kolege dati svoj doprinos kako bismo ovu priču naravno ne zaključili, jer INA je never ending story, dakle nije priča koja se može zaključiti, ali barem na temelju ovoga što smo mogli čuti u saslušanjima, dakle da antikorupcijsko vijeće donese zaključke. Vezano za odbor za pravosuđe, što očekujete, koji vam je dio najsporniji vezano za gospođu Šipek i Banožić? Pa ovo je, dakle, jedna bajka koju ne možete, dakle, ja svojoj djevojčici je više ne mogu pričati. Možda sam mogao da prije koju godinu, sad već ima 8 i ona, da ju ispričam, da šefica USKOK-a odlazi zbog prometne nesreće koja se dogodila prije godinu dana, dakle, njenog vozača u kojem je sve određeno po propisu, u kojem ništa nije zataškavano, naravno da ona to ne bi povjerovala, tako u to ne vjeruje ni hrvatska javnost. Jasno je da se radi ili o obračunu Zlate Hrvoj Šipek sa Vanjom Marušić, koji je započeo još od one famozne presice kada je Vanja Marušić rekla da je upoznala Zlatu Hrvoj Šipek s predmetom Žalac, pa ju je Zlata Hrvoj Šipek prostrijelila pogledom, ili kako pišu neki mediji u Hrvatskoj, ima veze i sa samom činjenicom da ova afera Žalac i Rimac seže do samog ureda premijera, što me isto tako ne bi čudilo s obzirom da je ovaj sporni softver predstavljen u Banskim dvorima, ali i da se Andrej Plenković, koliko god mu to bilo krivo, spominje u ovom dopisivanju. Tako da, evo, jasno je ovdje što se događa, da imamo glavnu državnu odvjetnicu koja je prikrivala korupciju, koja je od Olafa sakrivala predmet Žalac i koja po tom predmetu ništa nije poduzela. Ona je sada ta koja smjenjuje zbog proceduralnih razloga, mislim smjenjuje, natjerala je zapravo Vanju Marušić na ostavku. Jutros imamo najnovije informacije da je ministar Banožić službeno dobio APN subvencionirani kredit. Kako vi to komentirate? Koja se tu poruka šalje javnosti? Gledajte, ja općenito mislim da taj APN kredit bi se eventualno trebao dobivati za prvu nekretninu. Nije mi jasno ako netko ima koliko stan od 80 kvadrata, da onda dobiva APN kredit za nekakav veći, za veću nekretninu. Dakle, a to nije baš mala nekretnina, 80 kvadrata. Dakle, ja mislim da velika većina naših građana živi u manjim stanovima ili manjim kućama. Prvo to, dakle. Ako izuzmemo to da možda nije dobro, dakle, nije dobra poruka kada netko na funkciji rješava stambeno pitanje, ali on je imao već rješeno stambeno pitanje. Dakle, tako da je ovaj cjelokupan postupak, po meni sam zakon kao takav čudan, da ne govorim o tome da je APN kao takav i taj model doprinio rastu cijena nekretnina u Hrvatskoj. Očito s vremenom se to pokazalo, na početku se to činio kao dobar model. I s druge strane, kada gledamo što je ministar Banožić napravio kao ministar, mi možemo reći da je on u svom mandatu jedino rješavao povećanje svog stambenog prostora. Dakle, jer s vojskom stvari ne funkcioniraju. Imam ovu aferu ogromnu, dakle, gdje ga se stvarno može
uhititi, znači ovo što je bilo oko državnih nekretnina. Ja se čudim da po tom pitanju još uvijek ništa nije napravljeno, kao što nije napravljeno ni po pitanju Marka Milića, Katičića, Dragane Jeckov i ostalih. Tako da u tom smislu ovo sigurno nije dobra poruka. Ovo nije dobro za HDZ, iako ćemo vrlo vjerojatno kroz par dana imati novu anketu da HDZ-u raste popularnost. Ali netko s ministarskom plaćom treba li uopće subvencije od građana koji sigurno nemaju... Gledajte, to vam je pitanje vrijede li nekakvi kriteriji isti za sve. Dakle, to je sad jedno drugo pitanje, ali ovdje nije samo to pitanje. Ovdje je pitanje ako imate nekretninu. Znači, čovjek ima nekretninu, ne rješava stambeno pitanje, ima nekretninu i to ima nekretninu solidnu, dakle nema... Ono soljeno, ako kupujete veću nekretninu, ma do... a... ma ja mislim da generalno to nije dobra mjera, da su dozvolili to da ako imate nekretninu, da možete, dakle, dobiti subvenciju za novu nekretninu. To, znači, po meni APN ima smisla eventualno za rješavanje pitanja prve nekretnine i stambenog pitanja. Dakle. Hvala.